I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi video na ovom kanalu. I danas jesmo na Clash Royale, ali ga neću poigrati. Želio bih vam se zahvaliti na 40, što smo prešli 40 pretplatnika, znači ljudi, legende ste. Samo tako nastavimo, možda dođemo i do 50, a tko zna možda čak i do 100. Inače, vidite ovdje Magic ili Giant Chest, to skupljam za veliko otvaranje, bit će ovdje još jedan Magical i legendarni chest. Ali želio bih vam pokazati video kako sam ja ušao u 10. arenu. Jako mi je žao što to nisam mogao snimiti, jednostavno nisam bio u mogućnosti. Ali evo sad ćete vidjeti kako je to išlo. Imao sam 2800 trofeja pa sam sve zaredu pobjeđivao i onda došao je taj zadnji i ušao sam u Hog Mountain. Pogledajte. Na početku se ništa nije događalo. Onda sam ja prvi počeo. Malo ćemo premotati. Tu sam mislio da će mi otići kula, ali sam bacio na vrijeme sve od toga. Ovdje je bio prve u denju da daj sigar da vid, ali sam se nekako uspio spasiti. On je bio u debelom vodstvu, iako je bio puno manji level. I ovdje je počeo double elixir. Rezultat je doslovno ništa naprema ništa. Ovdje je krenula frka i ovdje mu je pao tor na nekih 300, evo 326. Sad ću ga malo usporiti. Evo stavio sam je normalno. I ovdje mu je pala kula i ja sam ušao u 10. arenu. Presjećao. I nemam šta više govoriti. Ovdje special offeri Mega Knight kojeg nažalost ne mogu kupiti. Ovo nema veze. Gledao sam na Stats Royale, Magical Chest mi dolazi za 15, a legendarni za nekih 50 betlova. Budući da se ja brzo rješavam chestova, očekujte video u narednih ili 15 do 20 dana. Tu će biti dakle ova dva tu chesta, jedan novi Magical, legendarni klan, dva free crown, epic chest u shopu. Slučajno sam ovdje pritisnio, oprostite. Bit će ovaj sa turnira kojeg još tu držim i jedan sa challenge. Sad ne znam hoće li biti to classic challenge ili neki special event, to ću još vidjeti. A do idućeg videa, pozdrav!